Zdravo, ja sam Aleksandra i danas ćemo da pravimo spiralne kekse. Pripremite 250 g maslaca, 130 g šećera u prahu i prstohvat soli. Ovo samo malo promiješajte. Zatim dodajte jedno jaje i ovo samo lagano pomiješajte. Potrebno je da se ovi sastojci sjedine, ali nije potrebno da ih pretjerano izradite. Maslac treba da vam bude na sobnoj temperaturi, tako da vam je lakše da mijesite ovo tijesto. I sada, kada su ovi sastojci pomiješani, mogu da dodam 300 g brašna. Brašno sam prethodno proredila. Dodavajte samo ovako lagano i mijesite tijesto. Ovo tijesto ćete umjesiti zaista brzo jer ima dosta maslaca, tako da se ono lijepo sjedinjuje. Kada ste tijesto zamijesili, ostavite ga da odstoji na sobnoj temperaturi oko sat vremena prije razvlačenja. Dok vam stoji, tijesto prekrijte plastičnom folijom. I sada podijelite tijesto na dva jednaka dijela. To je negdje oko 350 g tijesta u jednom i u drugom dijelu. Samo malo pospite radnu površinu brašnom. I ovako, sada u jedan dio treba da dodate 25 g kakao praha, a u drugi dio ćemo dodati samo 20 g brašna, tako da ova dva tijesta budu iste čvrstine. Znači, samo umijesite kakao u jedan dio. I u ovaj drugi dio tijesta umiješajte oko 20 do 25 g brašna. I sada uzmite jedan papir za pečenje i razvucite tijesto preko papira za pečenje. Razvucite na željenu debljinu, ali tu ne treba da bude baš previše tanko. I vidite kako bi to trebalo izgledati. Morate da imate strpljenja i da koru razvučete ravnomjerno. Znači, ona vam treba biti ujednačena i s ove strane i u sredini. Isto tako uradite i sa tijestom u koje ste dodali kakao. I evo, sada sam razvukla i ovaj dio sa kakaom i mogu ova dijela da ostavim u frižider da se ona onako malo stisnu. Najbolje bi bilo ako možete da ostavite na sat vremena, to jest ako imate vremena, ali ono mora da se onako fino stisne. I sada, nakon što je tijesto odmorilo, samo ga premažite lagano, to jest blago vodom, ali samo jednu stranu ovog tijesta, to jest jedno tijesto, samo ovako, dok ne vidite da se ono kao da je malo vlažno. I sada preko stavite ovo drugo tijesto. Odlično. I sada bi ono trebalo da se zavijepi. Samo ovako malo kao pritisnite oklagijom. I sada bi trebali ovo da lagano zavijemo. Ovdje gdje vam je ostalo malo ovog ruba, crnog, ne znam da li se to vidi, zavijte tu stranu. To jest, ne znam da li sam napomenula, ali ovo jedno tijesto treba za malo samo da bude veće nego ovo drugo. Tako da i u sredini bude onaj fini kružić. Sada tijesto samo lagano uvijte. Ovako. Trebali bi da ovo radite što je brže moguće, da vam se tijesto ne počne topiti. Jer maslac, pogotovo ako su vam ruke tople, on se jako brzo topi. I vidite kako bi tu trebalo izgledati. Ovaj prvi dio nam neće biti tako fin. Tek kad dođemo do ovog tijesta koje je potpuno, ono će biti fino. Izražite na sljedeći način. Samo ovako lagano, morate imati oštar nož
i pritisnite. Tako da vam ovi slojevi ostaju jasni. Možete samo ovako sada oblikovati malo rukama, jer od pritiska će vam ostati, ovaj oblik kruga će se malo promijeniti. Tako. Ako nemate dobar nož, možete da siječete i koncem. Tako. Samo lagano. Tako. I vidite. Dobije se potpuno pravilan kolačić. I kolačiće pecite na 180 stepeni 10 do 15 minuta, zavisno od pećnice. Kada se ovi keksi ispeku, vidite kako oni fino izgledaju. Ako ih probate, vidjet ćete da im okus podsjeća na one starinske kekse koji su se nekada jeli uz kafu. Ono što je zaista fino je da mogu dosta da stoje i što duže stoje, to su još ukusniji. Ako vam se ovaj video sviđa, ostavite mi jedan like ili komentar, a za ostale recepte posjetite moj kanal na YouTube-u. I na kraju, naravno, buon appetito!